Jedan od velikih današnjih muftija, kaže, ja se sastajem, kaže, sa poslanikom, sastajem, posebnim halkama mi sastajem, sastajem, onama dođe, tijelom svojim dolazi poslanik, sam, uživo im dolazi. Ima još veći učenjaka koji, jedan učenjak koji je o tome pisao djela. Djelo napisao zasebno, ali to ja vam neću pamjeti imena. Ne. To nije nužno da znate. Nužno je da znate samo da od toga nema ništa. Da. Poslanik sa osreme je umro, a i više nije na dunjaluku. I ostaje poslanik Allahov. Nije kao što neki kažu prekida se poslanstvo nakon smrti. To je pogrešno mišljenje. Poslanik ostaje zauvijek. Allahov, tako ime ima. Međutim, da izlazi, da dolazi kod ljudi, da sastaje sa ljudima, da sjedi kod ljudi i tako dalje, to je batil, to je neispravno.